Iscjeljenje koje je ovaj čovjek primio je jako značajno. Zato što je on bio glavna osoba u policijskim snagama koje su osiguravali naše sastanke. Mi se sada smijemo kad se sjetimo nekih događaja. Ali ovaj čovjek nije vjerovao u ženske propovednike. Mislio je da je to totalno nebiblijski. Nije vjerovao u božansko iscjeljenje. Ali danas je stvar drugačija. Vidite kako ljudi mogu promijeniti svoju teologiju potpuno kada su u očajnoj situaciji. Koliko vas zna da je to istina? Možda ćeš i ti trebati promijeniti svoju teologiju. Ti si imao rak. U kojem dijelu? U dijelu prostate imao je tumor. I taj rak se prije sastanka proširio skroz na moje bokove i do kičme. Imao sam najbolje doktore za rak, najbolje stručnjake, jer tamo su najbolji u Houstonu stručnjaci za tumore. Ali sve što su mogli kasnije reći kad sam došla sa sastanka, prije toga su mislili da neću preživjeti. Uopće to vrijeme koliko ću boraviti ovdje. To je bilo 68. godine. I odjednom me rak napao. 68. 71. godine ja sam se našao na službi Kathryn Kuhlman. I nikad neću zaboraviti taj dan. Jer od tada više nisam bio ista osoba. Sjedio sam daleko na balkonu i uvijek govorim ljudima nemoj misliti da je loše sjediti na balkonu. I Kathryn Kuhlman je rekla došao si iz daleka ti koji si ovdje, imaš rak i Bog te sada iscijeljuje. Ja sam sjedio na tom balkonu, umirao i znao sam da su mi to zadnji trenuci života. Nisu mi htjeli dopustiti da odem iz bolnice. Bio sam toliko slab da sam jedva hodao. I kad si ti prozvala to iscijeljenje, ja sam rekao, Gospodine, pa naravno da želim biti iscijeljen, što da uradim? I nešto u meni je reklo, ustani, ustani. I onda sam si rekao, pa kad sam došao i na službu, zašto ne bi ustao sada? Ja sam ustao i osjetio sam kao da me neko ulio jedno vedro električne energije u mene. I odjednom od onog slabića ja sam bio pun sile. I onda sam ustao na svoje noge i nikad neću zaboraviti taj trenutak. Od tada ja sam bio potpuno iscijeljen. I kad su me doktori ponovno pogledali, moj doktor mi je rekao, znate, ja nemam nikakvo medicinsko objašnjenje za ovo što se dogodilo. Čak sam malo i bojim stajati pored vas. A to je jedan od 10 najboljih liječnika za tumore u svijetu danas. Rekao je, stojim tu pored tebe i pomalo se plašim. Ja sam rekao, čega? Jer znam da ti se nešto dogodilo. Ja sam rekao, hvala Bogu, nešto mi se je dogodilo. To je bilo toliko divno. I ja ne uspijevam ispričati svima što mi se dogodilo. I ja želim zahvaliti Bogu za ovakvu predivnu posudu kroz koju mi je služio. I ja zahvaljujem Bogu za Kathryn Kuhlman. Ne mogu mu dovoljno zahvaliti za tebe. Jer znam da postoje tisuće ljudi koji svaki dan mole za tebe i ja sam jedan od njih.
I želim pokazati ljudima koji vjeruju da čudesa više ne postoje, da ona ipak postoje i danas. Volim stati pred ljude i reći im i pokazati što je Gospodin Isus Krist učinio za mene. Ono što je učinio za mene, učinit će i za tebe. Čudesa se još uvijek događaju. Tvoj pogled se potpuno promijenio. Ja sam još uvijek baptist, ali sam sada drugačiji baptist. Možda vas ima puno ovdje večeras koji ste baptisti. Možda ste neki prezbiterijanci. I sjedite ovdje otvorenih srca i umova. Hvala Bogu za to. I tamo gore i na balkonima. Nemoj se osjećati loše zato što si negdje gore na balkonu. Jer ako dođe Isus ponovo, ti si gore visoko i prije ćeš doći do njega, ako Isus dođe u toku ove službe. Bog vas blagoslovio. Da li me svi dobro čujete? Ako ima netko ko me ne čuje, neka kaže amen. Dođi nakon službe, javi mi se nakon službe, molit ću za tvoj sluh. Ovo je prekrasna publika ovdje. Oral Roberts, sve što ti činiš jako dobro.